kritična faza uvijek ovo je naravno sve ostalo. Preseljenje sustava za sortiranje pisanih pošiljaka, te centralni računalni sustav koji predstavlja mozak operacije sortiranja pisama i danas paketa u Hrvatskoj pošti. Nakon uspješno određene te faze uslijedilo su sve ostale, te danas nakon dva mjeseca preseljenja možemo reći da je posao određen sjajno. Važno. Prvo, Hrvatska pošta je jedna od onih društava koje je ne samo u nadležnosti ministra Butkovića, nego je jedna od društava koje je praktički 100% u vlasništvu Republike Hrvatske. I dobro je čuti da društvo koje zapošljava više od 10.000 ljudi u proteklih nekoliko godina, a naročito u mandatu ove vlade, ima snage i znanja i umijeća da iznese investiciju od preko 350 milijuna kuna.